dodan još jedan koncert prljavog kazališta u Areni Zagreb. Predstavljen program Aurea Festa Požega 2019. Franka već 8 tjedana u top 3 najemitiranijih domaćih izvođača. Premijera spota Klape Kambi Split. Za tebe učinija bi sve. Zbog velikog interesa dodan je još jedan koncert prljavog kazališta u Areni Zagreb, a datum je 19. listopada. 30 godina od legendarnog koncerta prljavaca na glavnom zagrebačkom trgu obilježit će se tako dva dana za redom, 18. i 19. listopada. 17. listopada 1989. godine na trgu Bana Jelačića okupilo se više od 250.000 ljudi, a kultni nastup prljavo kazališta ostao je upamćen kao jedan od najznačajnijih događaja u modernoj hrvatskoj glazbenoj povijesti. Zagrijavanje za zagrebačke koncerte može početi već ovog vikenda u Slavonskom Brodu, gdje prljavci stižu kao headlineri 4. Slavonija Festa CMC 200 u subotu 31. kolovoza u Tvrđavi Brod. U novoj ploči u Zagrebu predstavljen je program ovogodišnjeg izdanja Aurea Festa Požega. Požega je festivalski grad od 1969. godine, a 50-godišnja festivalska tradicija obilježit će se nizom kulturno-glazbenih sadržaja kroz 4 dana, od 29. kolovoza do 1. rujna. Spoj urbanog i tradicionalnog organizatorima je nit vodilja i ove godine. Požega je uvijek bila grad tamburaške glazbe, to je tradicija duga, kao što ste čuli danas, već 50 godina, još od muzičkog festivala Slavonije koji je bio 1969. Okosnica toga je tamburaška glazba i sve, i tu se sve razvijalo. Međutim, naravno, dajemo priliku i drugim žanrovima i drugim kolegama glazbenice da se također razvijaju u Požegi i nadamo se da ćemo nekako uspjeti ustrajati u tome. Svaki naš gost koji dođe uistinu može naći za sebe nekakav dio, ne samo od glazbenih festivala, nego i od svih drugih, dakle ulični, dječji festival običaja, znači zapravo nam je priča povezana u Slavoniju, ali opet u jednoj urbanoj sredini i naravno što je najvažnija okosnica svega je glazba. Festival dobrih vibracija u četvrtak 29. kolovoza glazbeno otvara Big Band Požega, kojem će se pridružiti mnogi mladi glazbenici. Nakon večeri džeza slijedi večer popularne glazbe, u kojoj će na središnjem gradskom trgu nastupiti iskusni glazbenici poput Igora Delača i Gazda, ali i mladih snaga domaće scene poput Nere, Leje Mijatović i Roka Vuškovića. Tradicija od 50 godina s kojom se festival može pohvaliti je stvarno nešto što nemamo prilike baš vidjeti često, ali zapravo ovaj džez dio meni više svojstven, tako da jedva čekam zapravo preksutra, četvrtak, kad je Big Band, a i sama gostujem zapravo sa Big Bandom i to ne prvu godinu, nego ja mislim treću. Tako da sa festivalom imam iskustva po pitanju ove jazz večeri, tako da ove godine sam i četvrtak i petak tamo. Evo, ja imam već ponešto iskustva u vezi tog festivala, jer smo sad ove godine 27. puta i mogu reći da je svake godine stvarno dobro. A pomalo se to diže na svake godine po štengu više. Sad se radi samo na tome da autori budu zainteresirani, da autori pišu čim više dobrih pjesama, jer to je u principu 80% festivala su pjesme. Jel? Nekako uvijek sam percipirala taj festival nešto bliže tamburi, nešto bliže znači slavonskom zvuku, međutim stvarno festival evo, ima jednu širinu i mislim da će privući raznoliku publiku, što je super u stvari i za same izvođače. Drago mi je da mogu prvi put prisustvovati jednom takvom festivalu i velika mi je čast uopće da na takvoj obljetnici sudjelujem. Fantastičan orkestar je tamo koji nas prati, predivna publika i evo, nitko sretniji od mene da mogu ove godine nastupati tamo. Dan kasnije u dvorani glazbene škole Požega nastupit će glazbena diva Gabi Novak u pratnji Matije Dedića, jednog od najboljih jazz pijanista ovih prostora. Nakon toga na središnjem Požeškom trgu slijedi Aurea Fest Zlatne žice Slavonije, gdje će tradicionalno biti predstavljene nove pjesme na najpoznatijem i najdugovječnijem tamburaškom festivalu u svijetu, dok je glavni događaj ovogodišnjeg Aurea Festa nedjeljna retrospektiva Požeškog festivala pod nazivom Pjevaće Slavonija, na kojoj će biti izvedene festivalske uspješnice od 1969. godine pa sve do danas. Ti tamburaški evergreeni objavljeni su i na trostrukom CD-u istoimena naziva.
davnih godina kada je Požeški festival počinjao i kada su ljudi u Slavonskoj Požegi imali uopće ideju da naprave tamburu kao neki hrvatski motiv i uvedu ju u pjesmu, tadašnji Jugoton je dao veliku podršku. I evo, suradnja je svih tih godina, mene veseli i ovo izdanje koje nam obilježava i zaokružuje tu neku dugogodišnju suradnju i veselim se i novom festivalu. Ja ću iskoristiti priliku da čestitam svim onima koji su doprinijeli da festival toliko dugo traje, da ima toliki kontinuitet, a tim više mi je drago jer nastupam čak na dvije večere, dakle na popvečeri gdje ću se predstaviti sa mojom novom pjesmom U krvi si i na retrospektivi sa pjesmom koju sam nekada prije snimio sa grupom Prva Liga, pjesma se zove Jedan život malo je, tako da ću ja između ostalih izvođača imati tu čast nastupiti sa velikim orkestrom. Pola stoljeća požeške festivalske tradicije zabilježeno je i diskografskim izdanjem, uz kojeg je još u izdanju Croatia Recordsa objavljeni dvostruki CD sa skladbama koje će biti izvedene tijekom festivala. Frankina ljubav ništa više već se 8 tjedana za redom nalazi u top 3 najemitiranijih pjesama. Svoj ljetni hit pjevačica je predstavila krajem lipnja, a osim pjesmom publiku je osvojila i spotom snimljenim u rodnom Labinu. Kim se slovom piše i da me voliš svaki dan, me na to podsjećaj. Sva blaga ovog svijeta i duga topla ljeta. Prema prošlotjednim podacima na listi HR Top 40 ponovno su se na broju 1 pozicionirali Mija Dimšić i Marko Tolja s pjesmom Sva blaga ovog svijeta. Listu HR Top 40 obogatila su i dva nova singla, Brod za najbolje Doris Dragović i Vanina pjesma Kad smo se voljeli, koja je ujedno ostvarila i najviši ulaz na listu. Sam sritan čovjek ja, sve si bila od prvog dana, tako lipu te vidi ja, srce zalupalo u grudima i tada sam zna da si posebna. Tvoja rič rane liči zna, sve šta kažeš moja duša upija i tako sve do vječnosti bilo gori od ljubavi jedno za drugo. Mi smo stvoreni, još ne mogu vjerovati da ljubav s tobom dijelim ja, za tebe učinija bi sve da do kraja budeš kraj mene. Još ne mogu vjerovat da ljubav s tobom dijelim ja, za tebe učinija bi sve da do kraja budeš kraj mene. Tvoja ričera ne liči zna, sve što kažeš moja duša upija i tako sve do vječnosti tilo gori od ljubavi jedno za drugo. Mi smo stvoreni, još ne mogu vjerovat da ljubav s tobom dijelim ja, za tebe učinija bi sve da do kraja budeš kraj mene. Još ne mogu vjerovat da ljubav s tobom dijelim ja, za tebe učinija bi sve da do kraja budeš kraj.
mogu virovat da ljubav s tobom dilim ja, za tebe učini ja bi sve, da do kraja budeš kraj mene. Još ne mogu virovat da ljubav s tobom dilim ja, za tebe učini ja bi sve, da do kraja budeš kraj mene. Tebe učinija bi sve.